Ron Brown poginuo je 3. travnja 1996. godine u zrakoplovnoj nesreći s 34 putnika u blizini Dubrovačke zračne luke. Zračna luka Dubrovnik s dužnim poštovanjem godinama već tradicionalno suorganizira obilježavanje ove tragične zrakoplovne nesreće, ali upravo kao što je rekao zamjenik američke veleposlanice i na najbolji mogući način također godinama oživljava duh suradnje između Sjedinjenih Država i hrvatskog gospodarstva i vjerujem da će uskoro to biti na najbolji način prikazano kroz otvorenje nove zgrade putničkog terminala u kojem će biti inkorporirano izuzetno mnogo američke visoke tehnologije. Predstavnik Sjedinjenih Američkih Država biranim riječima je opisao ovu komemoraciju, ali i odnos grada prema baštinjenju ovog događaja. Ovo je tužna godišnjica, ali za Sjedinjene Američke Države iznimno važna, jer obilježava jedan od važnijih trenutaka u povijesti odnosa Sjedinjenih Američkih Država i Hrvatske. Osim ove obljetnice, ova godina je znakovita na polju međunarodnih odnosa dviju zemalja. 7. travnja obilježavamo 25. obljetnicu priznanja Hrvatske. Puno smo skupa prošli u ovih 2,5 desetljeća, gradili smo naš odnos i na tragedijama poput ove i Domovinskog rata i izgradili odlične temelje. Hrvatska je danas naš saveznik u NATO-u, članica je Europske unije i mislim da je budućnost ovih dviju zemalja veoma dobra. Sudeći po svemu, zaočekivati je nastavak odlične suradnje dvaju zemalja, posebice u turizmu.